Šta biste očekivali vidjeti zaleđeno u ledu? Možda muhu u kocki leda ili mamuta u Sibiru? Ipak, nekada ljudi ostanu zaleđeni. Možda ne bukvalno u ledu, ali u vremenu. Hajde da vidimo ko su ljudi zaleđeni u vremenu. Ovaj video radim u saradnji sa kanalom Domo TV, te će nastavak ovoga videa biti objavljen na njegovom kanalu. Taj video možete pronaći klikom na prvi link u opisu. Mumija iz Laulana. 4000 godina stara mumija poznata kao ljepotica iz Šahoj, pronađena je 2003. godine. Ona je gotovo savršeno očuvana mumija, ima duge trepavice i kosu koja je i dalje očuvana. Ipak, oko ove mumije se veže druga misterija. Mlada žena ima europske osobine, ne azijatske, što bi moglo ukazivati kako je područje Kine nekada bilo naseljavano isključivo Europedima. Ova mumija ukazuje kako su Europljani prvi put došli u Kinu mnogo prije nego što smo mi mislili. Telo u Zagrebu. U maju 2008. godine u zagrebačkoj Gupčevoj Zvijezdi pronađeno je telo mrtve žene. Iz prve ne zvuči toliko čudno ili misteriozno, međutim, telo ove žene je bilo u stanu preko 35 godina, a da niko to nije znao. Bila je prijavljena kao nestala osoba, iako su susjedi verovali kako se odselila. Veruje se kako je Hedviga, kako joj je bilo ime, umrla 1966. godine u dobi od 42 godine. 35 godina kasnije, kako bi otkrili ko posjeduje stan, policija je ušla u njega i pronašla Hedvigino telo. Pompeji. Stari grad osnovan u 6. stoljeću prije Krista, uništen je 79. godine nakon erupcije vulkana Vezuva. Danas posjetioci mogu vidjeti mnoge građevine koje su donekle sačuvane, ali pored toga mogu vidjeti i tijela ljudi koja su okamenjena tokom erupcije vulkana prije gotovo 2000 godina. Pompeji je otkriven u 16. stoljeću, ali iskopavanja su počela tek u 18. Mumija Huanita. Mumija Huanita je očuvana mumija Inke, koja je prinesena kao žrtva bogovima u 15. veku. Imala je između 12 i 15 godina kada je umrla. Telo je pronađeno 1995. godine na planini Ampato. Nakon istraživanja otkriveno je kako je ubijena udarcem u glavu, što dokazuje napokona na njenoj lobanji. Jedna je od najpoznatijih i najočuvanijih mumija, a poznata je i po navodnom prokletstvu koje je donela nakon što je iskopana. John Torrington bio je pripadnik izgubljene ekspedicije Johna Franklina i jedan od mnogih umrlih tokom istraživanja Kanade. Umro je 1846. godine od tuberkuloze i jedan je od 3 istraživača čija su tijela zakopana i sačuvana na otoku Beachy u Kanadi. Njegovo kao i tijelo 2 ostala mornara zakopana na otoku su savršeno očuvana, zahvaljujući veoma niskim temperaturama na tom području. Tijela su ostala netaknuta dok nisu ponovno pronađena 1980. godina.